Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Večeras imamo jednog gosta kojeg nismo vidjeli neko vrijeme jer se možda malo više bavio politikom, ali usporedo se bavio i stvarima po kojima je on u Hrvatskoj najpoznatiji, a to je istraživanje komunističkih zločina. Povod je i formiranje jedne koalicije koju neki zovu Crvena hobotnica, to je ona Grbinova, Beljakova i tako dalje. Ja je zovem s razlogom anti-Blajburška koalicija. A slični njima uvijek smišljaju tobože nešto novo, a uvijek staro u Sloveniji. Pa je posljedica toga da recimo gradonačelnici Ljubljane i Maribora ne dopuštaju pokop dostojan hrvatskih i slovenskih žrtava, stradalih i njemačkih i ostalih nakon Drugog svjetskog rata. S nama u studiju Bujice je gospodin Roman Leljak. Već smo rekli, vodeći slovenski istraživač komunističkih zločina, stručnjak za tajne službe, bivše komunističke propale države, predsjednik društva Huda Jama, publicist, radi i dokumentarne filmove, a ujedno je i tri puta pobjedio na izborima za župana Radenaca, jedne od najboljih općina, kako oni kažu, to je drukčije kod njih županija u Sloveniji, najbolje stojećih. Zapravo je reč o dva mandata, troje izbore. Rekao je Roman da ga tako ide pozdravljam, ali pozdravljam ga kao prijatelja Romana Leljaka. Dobra vam večer. Dobro večer. Hvala. Malo smo se i našali, tema je ozbiljna večerašnja emisija. Načeo je novi broj Hrvatskog tjednika, kojeg ćemo posebno s razlogom i to dobrim izreklamirati, jer Ivica Marijačić se hrabro, kao i Leljak, kao i svi ljudi iz te ekipe, bore za povijesne istine. Imat ćemo uključenje i Tihomira Dujmovića sa Kaptola, koji već u rukama drži drugi nastavak hrvatskih povijesnih istina. Ali, gospodine Leljak, nisam vas predstavio kao političara. Ali vi ste jedan od rijetkih, reći ćemo, lokalnih političara koji je usred osvojenog drugog zaredom mandata, čak nije bilo ni tijesno, sjećam se, vi ste rekli da će biti tijesno, da ćete možda izgubiti. Da. Međutim, to je bila varka, vjerojatno za one koji prisluškuju telefone. Niste se vi opustili. I onda ste vi raspisali treći put izbore, jer su vas tamo zafrkavali ovi jugoljevičari. Pa ste mi sad prije misli rekli, to još niko nije napravio. Nije na lokalnim izborima, provjerao sam, ali napravio je Vučić u Srbiji. Nije vam baš kompliment, ali je činjenica da je napravio. Kaj ste vi onda, Vučić iz Radenaca? Malo se šalim. Ne znam, meni je... Da. Nisam političar, nikad neću ni biti. Ja sam u prevodu samo gradonačelnik jednog grada, jednog lijepog grada, u kome sam ponosan da sam to što jesam. I drago mi je da opravljam tu dužnost. Kao što mi je i najviše drago i u srca drago da već 30 godina radim na istraživanju naše povijesti, hrvatske, slovenske, da sam u tim stvarima nešto i uradio, što nadam se da će ostati zapisano i da će se mnogi naši ljudi koji dolazi za nama iz toga i nešto naučiti. Zašto je u velikom dijelu takozvanog mainstreama u Sloveniji ok za taj lijevi mainstream kada je Janković gradonačelnik Ljubljane, on je onda Slovenac. Maribor, on je Slovenac. Ali kada je Roman Leljak, koji je po majci Hrvat, čini mi se, i ocu, gradonačelnik Radenaca u Sloveniji, onda je, kako oni pišu, v Mladini i drugdje, ustaša, u navodnim znacima, gradonačelnik ili župan Radenaca. Pa dobro, bile su to novine Slovenske novice, da ih tako nazovem. Oni su tada, kad sam prvi put izabran, napisali u naslovu tog dana da su u Sloveniji pobedila dva Srbina i jedan ustaša. Tako da, bilo je to ovako teško. Moram reći da je i sad posljednjih izbora neko je tajno, vodi se politička istraga o tome, napravio imitaciju moko obraza, stavio ustašku glavu i to su dijelili od kuće do kuće s razlogom da ja ne bi dobio glasova. Kako mislite ustašku glavu? Slično kao novosti Hasanbegović u svojoj. Da, ustašku kapu, da, ono, ko da sam slikan sa ustaškom kapom i to su stavili. Ali dobro, evo, ljudi su prepoznali pre svega rat, moju korektnost, korektan odnos do svih nas koji živimo u Radencima i eto, i ponovno sam jednostavno pobedio. Mislim da je moja lista Romana Leljaka dobila više od
50%. Vi idete protiv standardnih političkih stranaka? Da, ja nisam član jednoj stranke. Ja imam svoju listu, listu Romana Ljeljaka. I u ovom trenutku je od 16 znači, povjerenika u samom savjetu, 8 mojih i još jedan, tako da više od 50% je mojih. To s ustaškom kapom je također zanimljivo. Je li se to moglo možda shvatiti kao poziv na likvidaciju s obzirom da je mnogo Hrvata sa tim kapama likvidirano bez suda 45. godine tamo? Pa nažalost, Slovenija je jedno veliko stratište, svi to znamo. Evo, prolazi godine, godine, desetljeća, mi još nismo uspjeli dobiti toliko snage, toliko volje, ljudskosti da bi te ljude dostojno pokopali, da im bi dali pristojen grob, da im možda vratimo ime i prezime. Mi, nažalost, kao što su žrtve Hude jame čekale 9 godina na pokop kakav da je bio, tako već sada žrtve Kočarskog roga čekaju već 2 godine. 2 gradonačelnika čak pokušavaju menjati zakone samo da se ne bi napravio taj ukop i mene to stvarno žalosti. Ja ne znam gdje je ta politička volja pojedinaca, tih političara, da ne prepoznaju to jednostavno ljudsku stvar, da ljude dostojno pokopamo i na neki način povijest pogledamo sa onim pravim ljudskim licem kao što bi morali. Evo, to biste pisali za novi broj Hrvatskog tjednika, da, koji je od sutra na kioscima diljem Hrvatske i iseljeništva. Zbog čega to Janković i ovaj drugi, ne znam kako se zove, zašto oni to rade, kako se zove gradonačelnik Maribora? Gradonačelnik se Aleksandar... Dobro, Zoran i Aleksandar. Zašto Zoran to Aleksandar. Zoran i Aleksandar otežavaju? Gledajte, oni su gradonačelnici koji su vezani na tu lijevu opciju i oni taj odnos do povijesti ne drže sa tim humanim ljudskim, da je svako koji žive u svako ljudsko biće ima pravo na dostojan grob. Na grob na kojem će, na kraju krajeva, mnogo puta sam rekao, plać jedne majke je uvijek isti za svoje dijete. Nije važno što je bio dijete, suze jedne majke su uvijek iste. I to, ti političari to izgleda ne mogu razumjeti, ne mogu shvatiti, još uvijek se bore, još uvijek imaju taj revolucionarni duh u sebe iz neke 45. godine koji misle da su oni jedini pravi nasljednici nekog dijela koji znamo da je napravio samo zlo od 45. godine, sve, na kraju sve do danas i još danas imamo posljedice nečega što se počelo stvarati 45. godine. A podsjetnik da to je dokumentarac Romana Leljaka, Kočevski rok. Riječ je o drugom najvećem stratištu Hrvata na slovenskom tlu. Mi smo kao televizijska kuća u pregovorima sa gospodinom Leljakom da to emitiramo. Nadamo se da se to i bude realiziralo već možda i za Uskrs. U svakom slučaju, najzanimljivije dijelove iz tog dokumentarca Isječke je pripremila Andreja Jelena Barišić. Pogledajte.
pokojim duši, a hrvatski vitezovi koji su tamo stradali s nama su. Neki će pitati zbog čega smo mi sada pustili 7 ili 8 minuta, a ne minutu ili dvije. Pa eto, zbog toga da ovi koji govore da se ovo nije dogodilo, da dobro to pogledaju i vide. A dodat ću tome i nešto posve osobno, ni oprostiti, ni zaboraviti. Gospodine Leljak, sjećam se naše prve emisije, mislim da je bila o Hudoj jami, i nekih kasnih, kada smo tamo s kamerama ušli, nešto vrlo slično, da. Potresno, grozno. Nakon toga, naravno, su govorili da je to laž. Neću obezvrđivati ni jednu žrtvu, nedužnu, bilo čiju, ali neka Golštajn pokaže tamo 700.000 srpskih žrtava u Jasenovcu na ovaj način, pa možemo razgovarati o tome da su se dogodile. Ja sam ovaj snimak dao u originalu, kao što mi je dao dr. Jože Dežman, koji je predsjednik državne komisije, koji je izradio taj film. Znači, taj film nije izradio Roman Leljak, taj kratak dio filma. Da neko kaže da sam opet ja sa nekim snimkama, nego to je zvanični državna komisija potpisana. I baš iz tog razloga mi smo dio tog filma koristili i za film Kočevski rok. Ali vidite koliko je to bilo strašno, kako je to velika jama. Istraživao sam kompletno sve što se tamo dešavalo. Mi još ne znamo koji je broj tamo pokopani. Radi se samo u jednoj jami, Macesnova jama, iz koje, iz Macesnova gorica, tako se zove, iz koje je bili ishumirani 3450 ljudi. Ko su ti ljudi? Mi, evo, u Sloveniji smo napravili jedan korak dalje. Mi smo 1500 slovenskih domobrana ishumirali i dali im ime i prezime. Znači, svih 1500 Slovenaca koji je kao slovenskih domobrana likvidirano u toj Macesnoj jami, danas su dobili ime i prezime. Znači, nismo rasporedili kosti po imenima i prezimima, ali se je našao spisak svih likvidiranih i taj popis se je zvanično i 2022. godine objavio. Nažalost, u toj jami bilo je i skoro 1950 osoba koje po svojoj sadržaju, znači stvarima koje su našli u grobu. A uvijek sam govorio o grobu i nikad ne lažu, našli ostatke koji govore o tome da su to bile hrvatske žrtve. Nažalost, do sada nismo napravili spiska da vidimo koje su to žrtve u toj jami, Macesu jami Hrvatske. Ali moram reći, mi smo prije dobrih pola godine napravili i križni put zakladu u kojoj je na prvi zadatak da radimo na popisu svih žrtava križnog puta na području Slovenije, Hrvatske i dalje prema Srbiji i Makedoniji. Mi smo veoma daleko. Ja bih iskoristio ovu emisiju i zahvalio se svima koji nam pomognu. Pre svega bih zamolio sve one koji su napravili žrtvoslove širom po Hrvatskoj, širom po Hercegovini i širom dalje po Bosni i Hercegovini, da nam i dalje pomognu. Kako vam ljudi mogu pomoći? Gledajte, kako da, vjerojatno i financijski i informacijama, ali gdje dobro, da se jave? Recite slobodno. Križni put je jedna zaklada u kojoj financiramo taj rad, ali mi bi htjeli taj popis 300.000 i više Hrvata koji su izgubili život u tom svibnju i lipnju 45. godine za povijest ipak imenovat, ne na taj način kao što je to Jasenovac, izmišljenih imena, nego detaljno. Znači, imamo mnogo pisaca lokalnih koji su za gradove napravili svoje žrtvoslove, u kojimi su konkretna imena svih ljudi koji samo mislio da su umrli negdje na križnom putu. Tu je i biskup Bogović koji je eto, s nekom srećom predao neki popis stradalih koji je napravila biskupija.
Sve to imamo i popise iz slovenskog, hrvatskog arhiva, iz arhiva u Beogradu i pokušavamo napraviti jedan zajednički popis gdje ćemo na kraju krajeva to objaviti i reći evo, to su žrtve koje su umrle u Hrvatskoj, to su žrtve koje su umrle u Sloveniji sa imenom i prezimom, da napravimo nešto što država Hrvatska nije napravila. Zašto jeste vi se javili kada ste vidjeli ovdje posmrtne ostatke ovolikog broja Hrvata, da, Slovenaca i drugih, ali ja sad pitam uz veliki pijetet prema našim prijateljima i obiteljima žrtava u Sloveniji, Njemačkoj, Austriji i drugdje, jeste li kontaktirali institucije? Ovdje nema njemačkih, austrijskih, ali dobro. Ako se našao niko je Njemac, Austrijanac, okay, neke je njemu pokoj duši. Slažem se, da. Nitko nije zaslužio biti ubijen bez suda i uopće nije zaslužio biti ubijen. Da. Znači sud, pa presuda, pa ajmo vidjeti. Ali ajde ovako, to se zove pravna država. Jeste li kontaktirali institucije Hrvatske države? Ima ovdje ovih koji kažu ideološki moratorij, ovo nije bitno. Šta ima biti važnije nekom unuku ili praunuku ili bratu, sestri, sinu, kćeri nekog ko nema gdje zapaliti svijeću na Sisvete od toga da to možda ipak može učiniti i da se pronađe u tim popisima? Zbog čega Hrvatska država se ovako baćahinski odnosi prema našim žrtvama? Gospodine Velimir, na to pitanje teško ćemo naći odgovor. Ja kao, evo i sad kao pola političara, da se tako nazovem, ja ne mogu naći taj odgovor. Da nisu Radenci u Pomorju, u Prekmoru, blizu Varaždina i taj dio gdje nije toliko bio u Drugom svjetskom ratu, ja bi moj grad ponudio da pokopam te nesrećnike. Ali ne mogu. U Drugom svjetskom ratu Radenci nisu bili uključeni ni u rat i na neki način. I zato ja ne mogu razumjeti ni Jankovića, ni gospodina Arsenovića, župana Maribora. Aleksandar Arsenović. Znači nije Arsen, nego je Arsenović. Arsenović. Nije Bauk, nego je Zor. Ja to ne razumijem. Mislim, to je tako malo. Toliko malo potrebno da pokopajte ih. Obavestite kad će biti pokop, da dođem i ja, da palim svijeću. Ali, nažalost, ne. Čak se, evo sad, kao što sam malo prije rekao, vode neke borbe u promjenima zakona da se to ne bi moglo, da se to ne bi omogućavalo i tako dalje. Nisam razumio. Znači, čak pokušavaju gradonačelnici, prije svega Janković, da sa svojim predlozima menja zakona na taj način da ne bi ta državna komisija pritiskila na Ljubljanu da to Ljubljana mora pokopati. To je ovaj Čeferinov Lopina. Da, to je gospodin Janković. Ja to ne mogu razumjeti. Ne mogu razumjeti da uopšte župan ima toliko snagu da uopšte o tome odlučuje. On bi trebao biti persona non grata u Hrvatskoj ako se protivi dostojnom pokopu hrvatskih žrtava. Radimo. On ne bi smio ući u Hrvatsku. 3500. Znači za 1500 žrtava Slovenaca čak znamo ime i prezime. Za Hrvate, nažalost, ne znam, ali obećam, ako ćemo raditi dalje, ja vjerujem da hoću i zato sam rekao da bi zamolio sve koji, autore, žrtvoslovnice koji su napisali, da mi se nekako jave i meni osobno, da pokušavaju, jer oni to imaju u Wordu, da samo... Gdje da vam se jave, Leljak? Evo, može na moj e-mail adresu koji je veoma jednostavno, romanmonkeyleljak.si. Evo i režija će to ispisati. Leljak. Roman, Manki, Leljak. Kako se zove zaklada? Zaklada Križni put. Zaklada Križni put. Roman, Manki, Leljak. Točka, pika, si. Pika, si. Znači, jednostavno, da mi se javio ti autori, oni imaju te popise i takozvanom Wordu i mogu jednostavno izvući samo one koji su oni upisali da su umrli negdje na križnom putu. A mi ćemo te podatke dalje obraditi. Može li vam se tako i dobiti kontakt za financijsku pomoć? Pa nažalost, svakako dobro je. Na kraju krajeva sve to zavisi i od tog novca, koliko ćemo novca ima, kako ćemo to raditi. Ja sam veoma zahvalan za svaki euro koji se može dobiti, zato da radimo jednu plemenitu stvar. Nije to da, nije na nama da to radimo, to bi trebala država raditi. To bi trebali raditi ovi koji sad idu na izbore, pa kažu da ovo nije bilo. Državni povjesničari koji bi se morali sa tim baviti i da tu povijest nekako pokažemo na jednoj dostojnoj ravni, ali nažalost ne, radimo mi u nekoj privatni, ali dobro, ostaće ipak to zapisano, napravit ćemo te popise i jedan put u toj povijesti ipak ćemo reći na križnom putu umrli su
Hrvati sa imenom i prezimenom tim i tim. I to nam je cilj. Što je bilo najfrapantnije? Te ljudi koje smo vidjeli, evo sad ćemo vidjeti još jedan telo. Na neki način ćemo im vratiti ime i prezime. Barem na neki način. Recite nam, što je bilo onako, vidio sam tamo grozne kadrove, Križića, Lančića, Prstena. Što je možda bilo najšokantnije što ste, čime ste se susreli tijekom iskapanja žrtava? Pa našlo se jedno pismo slovenskog domobrana gdje on na vlaku kad putuje iz Šentvida prema Kočevskom rogu piše svojoj obitelji na jednom kratkom. I koliko se dalo razabrati, se rekonstruiralo to pismo, on se zahvaljuje svojim roditeljem što su mu dali život koji će nažalost končati na način koji je, ali je rekao roditeljem da je svoj život posvetio dobroj stvari i da nikad u životu nije napravio nikakvo zlo. I to nek poručuje svima. Nažalost, nema tog pisma, ali... Kako je to tamo izgledalo? Vidio, završili su jame, evo režija se interesira, znači, zaklada... Križni put. Križni put. Da. I roman, točka... Roman Manki. Roman Manki. Leljak. Točka S-I. S-I. Dobro, sad će to režija i objaviti. Molim vas, nemojte danas ništa donirati Bujici, donirajte njima. Ajmo, ne, sve u redu. Ne Bujici, nego za jedan. Sve u redu, tako treba biti. Brat uz brata, Slovenac i Hrvat uz Hrvata. U biti Hrvat uz Hrvata. Ali dajte mi recite, gospodine Leljak, je li taj odnos gradonačelnika Maribora i Ljubljane, Arsenovića i Jankovića, išta drukčiji od onog kakav ste recimo doživjeli u Hrvatskoj, naročito od ljevice koja se sada okuplja? Nažalost, evo, ti modeli su potpuno jednaki, na isti način se razmišlja, iako te ja osobno nikad neću moći, ne mogu razumjeti, ne želim razumjeti. Da su gospoda župani tako jaki, ne bi bili da u Sloveniji nije na vlasti lijeva opcija koja do te povijesti ima svoj odnos koji još uvijek gaji to revolucionarnu stvar, koji još uvijek misli da je sve ono što je 45. godine napravljeno dobro i u dobro naroda koji će živjeti na tom prostoru. Mi svi znamo šta je komunizam, krijemo, nažalost, pravu istinu pred našom djecom. Ja kad govorim djeci da je komunizam pobio jedan put više ljudi nego fašizam, to niko ne veruje, to nije razumljivo nikome, a to je činjenica. Kao što je, na primjer, činjenica da je Hrvatska na križnom putu izgubila svog naroda isto kao što su Japanci izgubili u Hirošimi i Nagasaki sa atomskom bombom. Pa tome znači, svi... Tito je bio i njegovi egzekutori su bili poput atomske bombe. Na isti način. Nagasaki je direktno umrlo 100.000 ljudi i još 150.000 za posljedice atomske bombe. A mi ovdje govorimo dva mjeseca, umrlo je 350.000 do 400.000 Hrvata. Znači, govorimo o dvije atomske bombe koje je Tito bacio na području Slovenije. Ono što ćemo sada vidjeti, vidjet ćemo na jedan drugčiji način vijest o formiranju nekakve koalicije. Ja sam je nazvao, oni kažu da su za bolju Hrvatsku. Moje osobno mišljenje je da je to koalicija, ako je suditi po nekim njihovim objavama na društvenim mrežama, za Hrvatsku bez Hrvata. To je zapravo jedna anti-blajburška koalicija, a izjave njihovih perjanica o tome najbolje svjedoče. Pogledajte. Kao što smo zajedno sudjelovali u brojnim aktivnostima do sada, tako ćemo sudjelovati u ovoj izbornoj. Preko 100, očigledno nedovoljno. Vidjeli smo tko je radio sranja i tko je uzrokovao ratove od 1991. do 1999. Fašisti u bivšoj Jugoslaviji i drugim zemljama koji su nažalost pobjegli UDBA. Ko se predomislio? Izgleda da u svibnju 1945. posao nije obavljen temeljito. Kakva šlampavost pobjednika? Nenad Stazić. To je ono što bi mi zadovoljilo i što hoću. Ako je Blajburg zločin, onda je zločin i Oluja. Obje akcije su bile reakcije na prethodne ustaške i četničke zločine. Mi ste crnim vragom ako treba. Odgmiži i ti u svoju zatucanu vukojebinu iz koje si došao u Zagreb, grad heroj,
koji je dao 50.000 partizana i antifašista. Gospodine Puljak, hoćete kratko malo stati? Može, hvala vam. Ja još uvijek duboko vjerujem u bratstvo i jedinstvo srpskog hrvatskog naroda. I upravo zato što znamo da Hrvatska može bolje, što znamo da Hrvatska mora bolje, danas smo nakon razgovora dogovorili da ćemo na ovim izborima koji su pred nama nastupiti zajedno. Drug Grbavi opet nije stao kadar. Nema takvih kamera. Gospodine Leljak, šalu na stranu. Dalija Orešković, koja je iz široke kule, pa se posebno čudim jer ima divnu obitelj, hvala Austriji na zabrani mise na Blajburgu. Nakon toga Mrak Taritaš traži ukidanje pokroviteljstva sabora nad Blajburgom. Katarina Šmajser-Peović protiv uređenja nekako, kako ona kaže, ustaškog groblja. Grbin, tražit ćemo da predsjedništvo sabora ukine pokroviteljstvo nad komemoracijom u Blajburgu. Stazića smo čuli, Beljka smo i više nego čuli. To je koalicija, kažu, za bolju Hrvatsku. Može li se povicima protiv korupcije, što zapravo uopće nije politička stvar, nego je stvar svake normalne države, gdje se sve stranke načelno slažu oko toga, gurnuti ove stvari pod tepih, pa kako ih nije sramota? Narod koji nema pravilan odnos do svoje povijesti, nema ni budućnosti. Nema ni sretne budućnosti, nema nikakve budućnosti. Prema tome, ta koalicija o kojoj sad govorimo nije neka rješenje za Hrvatsku. Jer ako ne prihvatiš sve ono što se ti u povijesti desilo, ako na toj povijesti ne daš pravo ime, da nemaš pravi odnos do te povijesti, onda ne možeš ni imati pravi odnos do budućnosti. Ta koalicija je koalicija neke priče, neke politike koja je nažalost prisutna u Hrvatskoj sve od 18. godine do te velike akcije Oluja 90. godine kad je ta država stvorena. Po tome ta koalicija nas samo vraća u jugoslovenstvo, vraća nas u neke političke vode iz koje Hrvatska neće nikad izaći ponosan kao ponosan narod koji može zbog svoje geografskog položaja, za svog bogatstva koje ima, imati veliku budućnost, ali budućnost na istinitoj povijesti koja će graditi istinitu budućnost. Gospodine Leljak, dajte mi samo na jednom primjeru, molim vas, prokomentirajte izjavu perjanice ove koalicije Kreše Beljaka, kada je o udbaškim ubojstvima rekao preko 100, očito nedovoljno. Evo, što biste vi iz svojih istraživanja kao primjer morbidnosti najgore vrste ove izjave naveli da jednom za svagda ušutkamo takve, ne znam, nemam riječi, takve monstrume? Znači, sam sam radio na otkrivanju tih likvidacija što ih je vršio ubojstva. I moram reći da sam pročitao mnoge izjave, mnoge pisma koje su hrvatski emigranti pisali, govorili na javnim nastupima i mogu u jednoj rečenici reći da su oni bili pravi Hrvati. Da nikad nisu željeli zlo ni jednom drugom. Željeli su samo da Hrvatska nađe svoje korijene i da konačno postaje svoja država i da sama gradi, da taj narod sam gradi svoje i svojih temelja ono pravo istinito srce kao što ima Hrvatska. I to je bila njihova poruka i zbog toga su morali umreti. Nijedan od njih nije... Ubijali su i djecu. Nažalost, da. Sjećamo se. Beljak to ne zna. To Ana Mari, mislim da je imala samo 7 godina. Ševo kod Trsta. Da, Ševo kod Trsta. 7 godina. 7 godina. I onda ide Beljakov citat, preko 100, očito nedovoljno. Da, nažalost, sami znate koliko smo našli ženskih tijela u Posloveniji, djece, kostura djece koji su umrli te 45. godine zbog neke ideale komunizma koje, nažalost, i Beljak danas
Hvali. Idemo sad. Prema tome, u toj koaliciji ja ne bi mnogo. To nije koalicija za Hrvate, to je koalicija za Jugoslaviju i nadam se da toj koaliciji prostora u Hrvatskoj nema. Idemo sad do Kaptola, gdje će se sutra u 18 sati u Nadbiskupskom pastoralnom institutu u dvorani Vijenac održati jedna spektakularna promocija drugog dijela hrvatskih povijesnih istina. Tamo nas čeka autor, moj kolega, ugledni publicist, senior kolega sa televizije, urednik pres kluba, gospodin Tihomir Dujmović. Gospodine Dujmoviću, dobra vam večer i moje velike isprike što ste ovoliko čekali, ali kak se ono kaže u starom Zagrebu, cuker komt zu letzt. Ja sam trpeljiv, to je vaša prednost velika. Ja sam trpeljiv. Godine dovode do trpeljivosti. Budete i vi u mom godinama, tako da... A i nije hladno, nije bar jako hladno. Tako da nije mi bilo teško. Slušao sam cijelo vrijeme vas i vašeg cijenjenog gosta, velikog Romana Leljaka, u Hrvatskim povijesnim istinama. Počeo sam knjigu sa njegovim istraživanjima, sa ove dvije atomske bombe. To je zastrašujuće i niz predavanja koje sam imao i koje imam počinjem s njegovom konstatacijom o Sloveniji kao najvećem hrvatskom groblju u hrvatskoj povijesti. To je nažalost gola istina i tu istinu nam je prikazao i pokazao Roman Leljak i velika mu hvala i večeras veliki pozdrav. Gospodine Dujmoviću, ekskluzivno u Bujici večeras u ruci imate prvi primjerak koji je izašao iz tiskara, ako se ne varam. To ste nam i obećali pokazati, knjige Hrvatske povijesne istine, drugi dio, koji ćete sutra predstaviti skupa sa profesorom Hebrangom, doktorom Hasanbegovićem, kolegom Marijačićem, Joškom Ševom, direktoricom programa Z1 Mirelom Matković. O čemu se radi? Tako je, da. Nije bilo lako skupiti tu veliku ekipu. Joško Ševo dolazi iz Splita. Profesor Hebrang je u Zagrebu, Ivica Marijačić dolazi iz Zadra. Nije bilo lako, kažem, skupiti cijelu ekipu za sutrašnji, ja se nadam, stvarno veliku promociju. Da, prve knjige su danas popodne izašle. Evo, ovo je Hrvatska povijesna istina, drugi dio. I prvi primjerak šaljem, naravno, za jedan televiziji i svima vama. Hoću dobiti posjetu, sutra će biti promocija. Dobit ćete posjet. Još pet minuta da ste mi ostavili na ovoj hladnoći, samo bi vam ime napisao. Ako ću vam napisati ime i prezime, šalim. Niste vi Vakula, vi ste Dujmović. To je knjiga, tako je, da. To je knjiga, ali dolazi do zahladnjenja na kugli zemaljskoj, ne do zatopljenja. Meni se bar čini. Šalim se. Dakle, to je knjiga, evo nas ispred katedrale na 50 metara odavde, sutra će biti ta promocija. Dobio sam jako puno najava hrvatskih i društvenih djelatnika i političkih djelatnika, čak i nekoliko televizija i medija. Ja očekujem sutra veliku predstavu. Čuo sam se sa doajenom hrvatskog glumišta Joškom Ševom. On će sutra pročitati dva moja zabranjena teksta. Oba dva su uistinu dramatična i on je sam odabrao ta dva teksta, tako da očekujem sutra veliku promociju knjige Hrvatske povijesne istine, drugi dio, koja obrađuje teme od 1990. do naših dana. Za početak ja navodim tri termina kad je jugoslavenska armija planirala zapravo uhićenje Franje Tuđmana i rušenje ustavnog poretka koji je uspostavljen 30. svibnja. To su vrlo zanimljivi podaci. Tu je čitav niz podataka povjesničara Marijana o nizu povijesnih bitaka o kojima se detalji ne znaju. Velika epopeja vojnika Hrastova koji je spasio Karlovac i doživio čak 5 suđenja. Tekst se zove 30 sekundi koliko je trajala ta akcija na mostu, 30 godina muke sa hrvatskim pravosuđem. Tu je velika analiza onoga o čemu se jako malo zna. 240.000 Hrvata je protirano iz zapadne Bosne. Našao sam neke podatke u kojima su Srbi kopirali praktički Hitlerova pravila. Imate recimo jedan dokument o nacionalna nivelacija u Republici Srpskoj. Tamo izrekom piše do koje koljena svi moraju biti Srbi da bi bili direktor u nekoj firmi. Niz takvih i sličnih tekstova i na samom kraju dva velika intervjua sa doktorom Hebrangom. Jedan je o
jednoj velikoj analizi o ratnim štetama koja je zapravo rađena gotovo poluilegalno. Vodio je general Praljak, okupio je veliki tim ljudi, među njima je bio dr. Hebrang. Bilo je pet ekonomista koji su u Mesićevoj i Račanovoj Hrvatskoj zapravo ilegalno radili taj posao. Molili su da se njihova imena ne navedu u tome. Statistika govori, odnosno kad se pobroje sve štete, minimalna šteta koju su nam Srbi napravili je bila 250 milijardi dolara, realna šteta prelazi 400 milijardi dolara. I na samom kraju jedan intervju sa doktorom Hebrangom koji zapravo pokazuje gotovo nevjerojatne podatke da su i Gojko Šušak, ministar obrane Republike Hrvatske, i Franjo Tuđman u Americi bili potpuno pogrešno liječeni. Šušak je vrlo brzo umro nakon tog zahvata u Americi, a Franju Tuđmana je zapravo spasio Andrija Hebrang, dovevši najbolje liječnike iz Europe, najpoznatije liječnike koji su promijenili tijek tog liječenja i zapravo spasili i donijeli Tuđmana, a onda i svima nama 3 godine njegovog života u kojima je završio mirnu reintegraciju. To su potpuno nepoznati podaci, neću sad o detaljima, više ćemo kod vas u petak, ali evo, to je u grubo 5-6 tema iz hrvatskih povijesnih istina, drugi dio. Gospodine Dujmoviću, hvala vam na ovoj lijepoj najavi. Vidimo se sutra u 18 sati u Nadbiskupskom pastoralnom institutu u dvorani Vijenac na Kaptolu 29. Predstavljanje knjige, kao što smo rekli, biti će u organizaciji Hrvatskih povijesnih istina, istoimene udruge. Riječ je o drugom dijelu autora Dujmovića. Predstavit će gospodin Hebrang, Hasanbegović i Marijačić. Biće tamo Joško Ševo i naša Mirela Matković. A u petak ćete najznačajnije dijelove tih izlaganja sa gostom u studiju, uvijek dragim Dujmovićem, moći vidjeti ekskluzivno u Bujici. Hvala vam lijepa, poštovanje gospodine Dujmoviću. Hvala vama, poštovanje, i još jedan put veliki pozdrav Romanu Leljaku. Gospodine Leljak, hoćete doći sutra kod Dujmovića? Nažalost ne, imam sprečen sam. Ja mislio sad ćete reći da. Ne, rekao sam istinu, neću lagat. Iako kao političar me uče da moram nekad izmisliti, ja to ne radim. Sin mi sutra igra u slovenskoj reprezentaciji i idem gledati utakmicu. E, dobro, a gdje vam sin igra? Sin mi je, kao što sam rekao, u slovenskoj reprezentaciji. To je U15? U15, inače je postao. Na kojoj poziciji igra? Prvi napadač. Šta će biti neko ko je U15 nego napadač? Još Hrvat. Da, moj sin je. Sad kad igra u Varaždinu, možda ga Dalić otme danas, sutra. Ne, moj sin je za sada privremeno u Varaždinu. Posudio ga Hajduk u Splitu, a on je u Hajduku u Splitu. Dobro. Evo, sve sam rekao istinu. Dobro, ne, pa istina oslobađa. Gospodine Leljak, opravdan izostanak, ali inače bi vrlo rado došli. Naravno. Dođite vi, vidimo se, pratit ćemo to kamerama. E sad, ono što je također zanimljivo, a što ste vi kritizirali, je taj odnos. Koliko u tom odnosu utjecaj, recimo, ima neki Milorad Pupovac, vidjet ćemo iz jednog primjera, recimo, kada ste otkrili Hudu jamu, sad ćemo to vidjeti na ekranu, one šokantne pletenice hrvatskih djevojaka. Pogledajte, dragi gledatelji, kako su, recimo, te iste Pupovčeve novosti koje financira državni proračun sa 600.000 eura godišnje, rekli da su to hudovišne izmišljotine. S druge strane, naravno, rugali su se i Blajburgu. To možemo vidjeti sad na ekranu. Dajte prokomentirajte, gospodine Leljak, napadi na Hudu jamu, na Blajburg. Zbog čega je to tako? Evo, ovo kažu da su izmišljotine. Ove pletenice, šta vidimo na ekranu, a Pupovac tvrdi da su izmišljotine? Ja ću pred Bogom reći da sam te pletenice imao u svojim rukama. Ovim rukama koji vidite tu, te pletenice se imao u svojim rukama. Znači, iz Hude jame. Ovo je strašno, najstrašnije. Nikad u životu nisam vidio strašnije slike od te slike. I ovaj napis na taj način je stvarno dno jednog čovječanstva. Jednog se skupa i gospodin Pupovac je za mene osoba. Nikad nisam nikoga mrzio, ali
kad bi sreo gospoda Pupovca, prošao bi ga. Idemo sad vidjeti što je ministar Medved, koji, u čijem su resoru i nadležnosti upravo ove stvari o kojima smo večeras govorili. Znamo i čuli smo što misle Stazić, Beljak, Grbin, Mrak Taritaš. I sad vas ovi iz Plenkovićevog briselskog ljevičarskog HDZ-a govore moramo se spasiti od tog SDP-a. A šta su oni radili? Kako se oni odnose prema hrvatskim žrtvama? Čuli smo večeras od Leljaka, a onda je naš Igor Petrović otišao kod Medveda i pitao Medveda komu je bliži, recimo. Jer sve ono što se dogodilo Hrvatima 45. ponovilo se 91. u Vukovaru, na primjer. I zbog toga je pitao Igor Petrović, naš kolega sa Z1, ministra zapravo branitelja hrvatskih Plenkovićevih ministara, je li vam bliži Pupovac, kojem je recimo šef glavne skupštine njegovog SDSS-a, okupacijski takozvani gradonačelnik Vukovara, ili vam je bliži dragovoljac obrane Vukovara Stipe Mlinarić Ćipe, koji je kao i vi generale izgubio brata u Domovinskom ratu. I sad pogledajte što je Petroviću odgovorio Medved. Iz HDZ-a zadnjih dana dolaze poruke da računaju u nekoj eventualnoj budućoj vladi na dosadašnje partnere, tu se misli na manjince. Vama kao ministru hrvatskih branitelja i predsjedniku koordinacije za sustav domovinske sigurnosti, tko bi vam po nekom prirodnom habitusu bio prirodniji? Milorad Pupovac ili recimo Stipo Mlinarić Ćipe? Ja vjerujem, Igore, da ste vi u protekle, evo, 4 godine pozorno pratili političku scenu i događanje u Republici Hrvatskoj. Ja vjerujem da ste pratili i reakcije na sva ona postupanja koja smo mi ispred Ministarstva hrvatskih branitelja i ja kao ministar predstavljali u Hrvatskom saboru. Vjerujem da dobro pamtite i rasprave koje su bile u Hrvatskom saboru, koje su bile usmjerene prema meni osobno i prema Ministarstvu hrvatskih branitelja. Vjerujem da niste zaboravili koliko puta je dotični i još nekoliko njih mene nazivalo veleizdajnikom. Koliko puta sam izvrijeđan, prozivan da to radim za Srbe, da to radim za agresore, da to radim za četnike. Na koji način bi se nosili u COVID-u? Na koji način bi donosili odluke u partnerstvu s ljudima koji ne priznaju COVID kao bolest? A svjedočili ste, vjerujem, u kojoj mjeri i na koji način je tko u Hrvatskom saboru reagirao u odnosu prema COVID-u. Na koji način je tko reagirao u odnosu prema svinjskoj kugi. Kako smo tu bili nazivani. Prema tome zaključite sami. Ali logično je od oporbe da kritizira. To je u svakoj zemlji. Vi ste predstavnici medija i jako dobro se sjećate i znate na koji način se tko ponašao u protekle 4 godine. Jednostavno vas pozivam da budemo ozbiljni. Ne vodi se politika za jedan dan. Niti se strategije kreiraju za jedan dan ili jedan tjedan. Ovo je kontinuitet. Hrvatska demokratska zajednica 8 godina obnaša dužnost. Hrvatska demokratska zajednica vodi jasnu politiku modernog suverenizma. Hrvatska demokratska zajednica je sa svojim ozbiljnim partnerima do sada realizirala sva naša programska područja, ali uz ta planirana programska područja riješili smo sve one neplanirane izazove kojih je bilo na pretek. Vi morate biti svjesni činjenice da je u proteklih nekoliko godina onaj komunikacijski pristup kritizerstva prerastao u nešto puno ružnije, neprihvatljivije, a to je u velikom, velikom dijelu laži i govor mržnje. Ja neću ništa komentirati, osim da smo možda mogli prilog nasloviti
od Blajburga do Covida, od Pupovca i Medveda do afričke svinjske kuge. Šalu na stranu. Gospodine Leljak, znate zašto sam pustio ovaj prilog? Ne zbog izbora, ne zbog politikanstva, nego zbog onoga što ste, kao da sam vam čitao misli, podvukli kao poantu večerašnje emisije. A to je da žrtve trebaju imati ime i prezime i da se mukotrpno borite sa svojom zakladom, da dođete do imena i prezimena, da ljudi znaju gdje su im završili njihovi didovi, bake i tako dalje. A kada je gospodin Medved išao pokapati hrvatske žrtve, ne da nije htio istaknuti njihova imena ili slike, kao što to rade čak i lažno Titovi komunisti, on se čak sramio reći tko je pobio te ljude i čije su to žrtve i tko su te žrtve, pa je rekao poslijeratne žrtve. Kao da su Marsovci 45. u svibnju napali Zagreb, okolicu Sloveniju, pa eto, žrtve vanzemaljaca. Da, taj termin je neprihvatljiv, žrtve poslijeratnih. Znači, radi se u stratištu, radi se u kriminalnost, radi se u zločinu, radi se u genocidu, radi se u svim tim negativnim opcijama jednog rata koji se desilo. Znači, ne radi se o... Rat je završio 9. svibnja 45. godine, 10. 8. 7. ili čak 20. travnja 44. godine u Beogradu. Znači, već godinu dana ranije u Beogradu. Tako da rat, a ovo govorimo o žrtvama jednog političara, jednog ideologije koja je željela na svaki način da titoizam, komunizam ostaje u vlasti. I svi znamo, 45. godine, na kraju godine su bili izbori i da je tih pola miliona Hrvata ostali živih, ti ljudi nikad ne bi izabrali opciju 45. godine kao što je bila izabrana. Zato su i morali umreti. To su bili umrli zbog ideologije komunizma. Njih je, ne zbog ideologije komunizma u tom smislu, nego ideologija komunizma ih je likvidirala da je ideologija komunizma mogla živjeti na prostoru Hrvatske. Koja je po vama razlika između onih Beljak, Grbinovski, Šmajserovskih, Mrak, Dalijevskih odvratnosti na račun hrvatskih žrtava i ovog zapravo kukavičluka Tome Medveda? Koja je razlika između odnosa prema žrtvama SDP-ovaca i HDZ-ovaca ovakvih probriselskih? Ne znam. Ja gospodina Medveda i osobno sam nekoliko puta razgovarao sa njim. Ja u tom dijelu ne razumijem da taj odnos ipak ne bi bio drugačiji, da ipak ne bi razumijel, ali uvijek se traže rješenja koje su bliže SDP-u nego onoj pravi hrvatskoj istini. Toga ne mogu razumjeti, ne mogu ni komentirati. Samo znam da ni jedna od tih političnih opcija koje ste sad nabrali nije rješenje za istinu koja se desila tada, 45. godine, i sa kojom moramo prihvatiti kao takvu koja je bila i sa njom živjeti u budućnosti. Sa tim dvijema političnim opcijama to ne ide jer su dokazali da traže neke nove puteve na taj način da bi izbjegli govoriti o povijesti. Povijest je naša, mi ne možemo bježati od nje, moramo je prihvatiti takva kakva je. I niko nas ne može naterati da još uvijek, kao što Beljak i svi oni u antifašističkoj koaliciji, kako se to nazvali, još uvijek su na tim temeljima neke ideologije koje znamo da je završila 90. godine u krvi, koja nije opcija ni sada, ni nikad neće biti u hrvatskim prostoru. Prema tome, opcija Hrvatske je u političarama koji će, kad preuzme vlast, dokazati da mogu tu povijest prihvatiti, riješiti povijest na taj način, jer svi znamo da teško ćemo svakoj kosti koju smo i vidjeli sada vratiti ime i prezime. Ali barem da ćemo napraviti spiskove, barem da ćemo na neki način objaviti kako, ko, na koji način je umro, tako da svi ljudi, kao što ste malo prije lijepo rekli, da sva djeca, svi unuci znaju
gdje im je deblo porodice, na koji način su umrli, zašto su umrli. I to nam je cilj. I to mora biti naš cilj. Samo na toj temelji mi ćemo graditi Hrvatsku. Sve ostalo nam će biti mnogo jasno, ali nažalost HDZ do sada i SDP i sve ta koalicija to nije dokazala, a imala je mogućnost. Gospodine Leljak, hvala vam lijepa na gostovanju. Vidimo se one svibanjske dane nakon izbora ponovo u oči ovih tužnih obljetnica. Ja bi obljetnica. Možda samo jednu rečenicu. Izvolite. Udrugi Križni put stvarno pomaže Hrvatski tjednik, tako da svi... Evo, vidjet ćemo još jedan put i podatke na ekranu. Da. Hrvatski tjednik i tamo mogu naći sve podace o našem Križnom putu, tako da evo molim sve da evo kupe po neki broj i Hrvatskog tjednika i gospodin Ivić i Marijačić koji se stvarno trudi svih ovih godina da taj novine budu stvarno na jednom nivoju koji stvarno pomažu svima nama koji želimo i imamo želju da radimo na našoj hrvatskoj povijesti. Hvala vam lijepa, gospodine Leljak. Veliki pozdrav Marijačiću. Uzmite sutra svi svoj primjerak novog hrvatskog tjednika koji u reklamu ćete vidjeti nakon Bujice. Tijekom jednog dijela emisije, u prvom to nismo iz pijeteta prema žrtvama, vidjeli se QR kod za pomoć Z1 televiziji. Pomognite i zakladi Romana Leljaka, pomognite i Z1 televiziji. Na kraju evo možemo brzinski vidjeti telop sa Hrvatskom poštanskom bankom. Ne vidimo, vidimo. Adresa je za one iz inozemstva Jurišićeva 6, čini mi se. U svakom slučaju, Hrvatice Jurišićeva 4, kaže naša Mirela, koju ćete sutra 18 sati na Kaptolu čuti i vidjeti kod kolege Dujmovića. Bilo je ovo sve za večeras. Pozdravljam vas starim hrvatskih pozdravom od kojih se nikada ograditi neću. Bog i Hrvati.